Prije 15 godina digli smo kredit za izgradnju kuće. U ponedjeljak 16.3. otplatili smo zadnju ratu kredita, ali u nedjelju 22.3. dva jaka potresa sa epicentrom nedaleko naše kuće na adresi Medvedski breg 18 su u par sekundi razorili naš dom za kojeg smo se moji roditelji, sestra i ja godinama žrtvovali. Po riječima statičara, kuća je za rušenje. Grad Zagreb nudi tek 5% od cifre štete za obnovu. Od države ne znamo što možemo očekivati, a navikli smo na ništa. Procjena je da za materijal i izgradnju skromnije prizemnice treba skupiti 200.000 kuna. Dosad najgore i najstrašnije iskustvo u 40 godina života. Vjerovatno zato jer nismo bili budni, nego nas je trznuo iz sna. Žbuka popadala, puko pregradni zid. Između Markuševca i Čučerja. Šteta je preko 20.000 eura. Neka se nadležni sa stradalima zamijene na nekoliko dana. Neka se nadležni sa stradalima zamijene na nekoliko dana. Većina ljudi će u svom trošku pokrpati građevine, a grad i država će obnoviti bolnice, muzeje i javne građevine uz naravno prikladnu krađu novaca, materijala i dodjele poslova kumovima. Vjerovatno će nekoliko obitelji dobiti stan ili kuću kako ih novinari ne bi razapinjali i kako bi mogli na sva zvona pričati da građani nisu sami nakon potresa. Fuj! Popucani zidovi i strah da će ih jači potres uništiti. Strop je u najgorem stanju. Izbjegavam ga gledati. Živimo u informatičkom dobu i možemo očekivati nekakav pomak preko stranih medija, jer se politička elita boji minusa u svojoj karijeri. Političari, ili obnovite grad ili odlazite. Ili obnovite grad ili odlazite. Krpat će se većina. Neki kulturni objekti će se godinama renovirati, a neki srušeni će se prodavati kao čestica na kojoj će opet profitirati lopovi. Napuklo staklo, vrata koja vode na balkon. Vrata oprezno zatvaram da se sve skupa ne sruši. Vjerujem ako bi strani mediji o ovome izvještili da bi nastao pritisak koji zahtjeva reakciju. Međutim, svijet je svakodnevno zatrpan brojnim vijestima i bojim se da bi reportaža prošla nezapaženo. Ako bi ikome na svjetskoj razini bila zanimljiva. Iskreno se nadam da će građevine biti adekvatno obnovljene, ojačane i zaštićene. Pogotovo stara gradska jezgra. Najveće oštećenje su napukla sjećanja na 10 godina života u tom stanu i prelijepo zeleno dvorište. Nijedan predmet koji nam je pripadao nije oštećen, ali je moguće da smo neke izgubili, a to još ne znamo. Nikada nismo raspakirali sve što smo odnijeli iz stana, većina toga je još po kutijama.
Sada taj stan doživljavam kao klopku koja se srećom nije do kraja aktivirala. Volim to mjesto, ali ne bih više mogao u njemu prespavati. Zgrade će vjerovatno biti minimalno sanirane i postupno nastanjene, a potres zaboravljen do sljedećega. Grad je bio opasan desetljećima prije potresa. Po cijelom centru su stajale table ili dašnice sa natpisima o obavijestima o prolasku na vlastitu odgovornost, jer su se dijelovi zgrada, cigle, komadi fasade i žbuke, crijepovi svako malo otkidali i padali. Sada nam slijede godine istoga, samo još više obavijesti o prolasku na vlastitu odgovornost. Građani su u informacijskom kaosu. Ne postoji ni jedna informacija, ni jedan dijagram aktivnosti koje je potrebno napraviti, kao ni raspored stručnjaka koje je potrebno zvati da bi se pristupilo bilo kakvoj sanaciji. Grad ima nekoliko stotina stanova koje nije stavio u funkciju za građane koji su stradali u potresu. Gradonačelnik ih valjda čuva za neke svoje poslušnike i podanike kao i do sada, a ni HDZ s kojim je u koaliciji nije napravio gotovo ništa. Predloženi zakon ne daje odgovor na pitanje tko će financirati sve što treba financirati. Ljudi ne znaju koliko će država i lokalna samouprava sudjelovati financijski u pokrivanju štete. Budućnost imamo jedino kada se vladajući makne s čela grada. U suprotnom će se sve ovo što se sada radi s oštećenim kućama Gornjega i Donjega grada, Markuševca i okolice biti samo krpanje, uz veliku šansu da će se sve skupa urušiti ako nas zadesi potres jači od onoga 22.3. Zgrade se trebaju protupotresno ojačati ili jedna po jedna rušiti i graditi po novim standardima protupotresne gradnje. Obnova Zagreba će se odugovlačiti, mistificirati kao i većina toga u Hrvatskoj. Političari i građevinske firme uključene u obnovu pljačkati će i pristupiti tome oportunistički, u skladu sa svime viđenime do sada. Izvještaj o situaciji nakon potresa u stranim medijima bi pomogao kratkoročno. S obzirom na korona krizu, recesiju i ostale probleme s kojima se suočavaju sve zemlje Unije, smatram da im Zagreb ne bi bio prioritet i da se ne bi time ozbiljnije bavili. Danas je 24.9. Prošlo je skoro 6 mjeseci od potresa, a server u seizmološkim postajama ne radi. Polovici akcelerografa je istekao rok upotrebe prije 10 godina, pa se više ni ne čude ako instrument ne zabilježi potres. Budžet im je ostao isti kao i prije potresa. Nijedan seizmolog nije bio pitan za savjet, niti je sudjelovao u izradi zakona o obnovi.